Danas sam ovdje sa županijskim vijećnikom Brankom Đelalijem, Đelalijom i Zdravko Đakovićom iz savjeta branitelja Mosta Šibensko-kninske županije. Tema je, kao što ste dobili u pozivu, naš osvrt na nedavno završeni festival Ivice Fališ. Moram priznati da sam razočaran ovim ovogodišnjim festivalom Ljevice, jer on nije dao odgovore na neka ključna pitanja, a previše se posvetio ideološkoj, neokomunističkoj i woke ideologiji. Zašto to kažem? Najavljeno je bilo da će se baviti neoliberalnim kapitalizmom, međutim nijedne riječi nismo vidjeli ni čuli o zaštiti radnika u tom jednom segmentu. Nije bilo govora o tome kako imigracija snižava cijenu rada zbog koje odlaze ljudi iz Hrvatske, nije bilo govora o tome koliko je radništva pokriveno kolektivnim pregovaranjem, nije bilo govora o tome kakav je položaj radnika koji odlaze u mirovinu i njihovo socijalno stanje. Dakle, ljevica je potpuno otišla, barem ova radikalna lijeva pozicija, otišla od pitanja radništva, posvetila se isključivo ideološkim pitanjima. Naravno da to nije moglo, da ovaj festival nije mogao proći ni bez partizana i ustaša. Ovaj put uz iznimku bili su četnici i ustaše, ali se zaboravilo kazati da su ti četnici promijenili dres pred kraj Drugog svjetskog rata, preobukli se u partizane, zauzeli visoke pozicije u bivšoj propaloj državi i onda se obračunavali sa hrvatskom misli, sa egzibucije hrvatskih rodoljuba i intelektualaca su bile učestale. Također tu se pojavila i nota teoloških predavanja u smislu položaja LGBT zajednice, u smislu religije, međutim zaboravilo se na ono ključno biblijsko, muškarca i ženu stvori. Interesantno da je kršćanska srpska pravoslavna crkva također bila izdašni sponzor te i takve politike. Da i tu morate znati da je potpisnica deklaracije Sandra Benčić, tako da kroz cijelu ovu priču, ova dva festivala u rujnu, proteže se priča možemo i woke ideologije, nekakvih retrogradnih politika, vraćanja u partizane i ustaše. To nije ono čim bi se, po mom sudu, ljevica trebala baviti. Dakle, potpuno odmah od socijalnih, radničkih pitanja i prelazak u jednu ideološku, retrogradnu priču. Ono što je posebno, a to će sada županijski vijećnik i član savjeta branitelja Mosta kazati, da se na otvaranju festivala Fališ organizator pojavio sa zvijezdom petokrakom, zvijezdom po kojem je baš u rujnu razaran grad Šibenik, ubijani ljudi.